kraja školske godine. Novac smo uložili da skupimo hranu za psa Cezara, znači terapijskog psa ovdje u školi za odgoj i obrazovanje. Lijepo je pomagati kad vidimo koliko to njima znači. Stavili one vreće to i od naše tvrtke mala donacija što se tiče znači da higijene za zublju, smekiće za dresuru, znači za nagradnice i malo podzemljice za šamponiće. Cezar je dobio novu hranu, dobio je nove poslastice. Ko zna da li će se to njemu sviđati? Mislim da mu je dosta jer se već mrvicu odebljao. Kada djeca pomažu djeci, zaista to je ono što smo mi željeli postići sa osnivanjem Dječjeg gradskog vijeća. Djeca su podržala humanitarnu čajanku, drugu po redu, sakupili novce, došli do ideje. Mi smo odrasli ovdje samo da ih podržimo i da budemo im potpora za sljedeće akcije.